Put oslobođenja. Put povjerenja. Zahtjev za ocjenu ustavnosti odredbi Ustava Federacije koji je Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine podnijela Borjana Krišto do kraja je razobličio kakvu državu i kakav politički sistem u Bosni i Hercegovini želi uspostaviti HDZ Bosne i Hercegovine, izjavio je predsjednik SDP-a Nermin Nikšić. HDZ želi legalizirati etničko čišćenje jer im je sporna ustavna odredba koja ne priznaje ono što je prouzrokovao rat. Smisao ove odredbe, koja je dio Ustava još od Vašingtonskog sporazuma 1994. godine, bio je tada, a i danas je, osiguranje mogućnosti da, uprkos protjerivanju i etničkom čišćenju, svi narodi na području federacije imaju mogućnost biti birani u Dom naroda, kazao je Nikšić.